Mladi volonteri, gimnazijalci, od jutra su krenuli sa uređivanjem igrališta udruge Dva Skalina. Odlučili su se uključiti u volonterski projekt 72 sata bez kompromisa. Jednako uzbudljivo je, još smo nekako pod dojmom svega toga jer smo tek došli. I stvarno je lijep osjećaj, vjerujem da ćemo se svi prijaviti do godine. Jer predivan je osjećaj samo to da nekome možeš pomoći na ovakve načine. U školi su nam rekli za ovo i ono, nije prvi put da se ovo događa, ali meni je prvi put da sam se prijavila. I ne znam, bilo mi je drago da pomognem nekome da sudjelujem u nečemu jer nisam inače odavde, nego sam iz Tona. I onda, eto, bilo mi je jako drago da se neko osjeća dobro i da se ja osjećam dobro jer sam nešto dobro napravila. Ove godine prijavilo se oko 230 mladih volontera, a za njih su se pripremile brojne akcije. Oni ne znaju, dakle, koju će akciju dobiti do samog početka akcije, a akcije se dijele u radne, ekološke i socijalne akcije. Svake godine se sve više i više prepoznaje važnost projekta, tako da i broj volontera svake godine raste. S obzirom da volonteri nisu znali koja će ih akcija dopasti, činilo se kako su akcijom uređenja igrališta i bojanja ograde bili iznimno zadovoljni. Jedino sam ja koja u cijeloj grupi priželjkivala da dobijemo ili nešto gdje su djeca ili gdje je pituranje. I od kad smo krenuli jutro sam priželjkivala samo to pituravanje. I došli smo, jednako ja sam odmah pitala gdje smo, ali nismo nam htjeli reći jer je to bilo koje iznenađenje. I onda smo došli ovdje i vidjeli da vade te piture iz auta, tako da bili smo presretni. Beskompromisnost, solidarnost i poticanje mladih ljudi na bezuvjetno pomaganje drugima bit je i cilj ovog međunarodnog projekta koji okuplja evropske i hrvatske gradove u zajedničkoj misiji preobraziti okruženje u kojem živimo na bolje.